Hvaljen Isus i Marija, dobro jutro, dragi 7a i dragi 7b. Danas počinjemo s prvom Božjom zapovjedi, pa vas molim da u svoje bilježnice napišete prva Božja zapovjed. Zaustavite video, napišite. Prva Božja zapovjed glasi: ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene. Nadam se da to znate, da se sjećate i da možemo dalje. Za vas na početku imam nekoliko pitanja. Što ljudi danas stavljaju na prvo mjesto u svom životu? Može li nešto ili netko zauzeti Božje mjesto? Vjeruju li ljudi da im neki predmet može donijeti sreću? Možda i vi u to vjerujete. Zašto? Pogledajte ovaj strip. Sutra igramo važnu utakmicu. Posudi mi onu tvoju narukvicu. Zašto? Donijela mi je sreću prošli put. I ti misliš da ste pobijedile zbog narukvice, a ne zato jer ste dobro igrale? Ok. A da malo poslušaš što nam Bog kaže u svojoj prvoj zapovjedi. Što vi mislite o ovoj situaciji? Možda se i vama nešto slično dogodilo. Poslušajte. Prva Božja zapovjed je osnovna ili temeljna zapovjed. Ona znači prihvatiti Boga i u njega vjerovati. Iz našeg prihvaćanja Boga i vjerovanja u njega proizlaze sve ostale zapovjedi. Bog nas poziva da u njega vjerujemo, da se u njega ufamo, odnosno da mu se nadamo i da ga ljubimo iznad svega. Poslušajte dalje. To znači da trebamo odbaciti sve što se protivi vjeri, ufanju i ljubavi. Trebamo ljubiti Boga i dati mu sve svoje povjerenje. Predlažem da malo bolje proučimo na što nas prva Božja zapovjed poziva. Ok, dogovoreno. Molim vas, otvorite svoje udžbenike na strani 69., 70. i 71. Zaustavite video, pročitajte tekst. U tekstu smijete podcrtati lagano olovkom sve što vam nije jasno ili nešto što vas možda poziva na neka pitanja, razmišljanja, nešto što vam je zapelo za oko i uho. Sljedeći puta ćemo to prokomentirati, a smijete pitati sad i učiteljicu. Što znači klanjati se Bogu? Klanjati se Bogu znači njega prizivati kao Gospodina svega što postoji i radi njegove svetosti ga slaviti. Najčešći izraz našeg klanjanja Bogu jest molitva. Sjećate se da smo u 5. razredu učili što je molitva, kako ljudi mole, koje su molitvene geste, kakve sve molitve postoje. Koje molitve vi znate? Koje molitve vi molite? Tko vas je naučio moliti? Molite li ove gotove molitve ili molite svojim riječima? Moliti svojim riječima je jako zahtjevno i traži od nas puno vježbe. Naučili smo u 1. razredu i u 5. razredu da je molitva razgovor s Bogom. Molitva je uzdizanje naše duše k Bogu. Mogli bismo reći i sunčanje naše duše pred Bogom.
Molitva je jednostavno razgovor s mojim stvoriteljem i gospodinom. U njoj Boga hvalimo, slavimo, blagoslivljamo ga i zahvaljujemo mu za njegove darove. A znaš li se pravilno prekrižiti? Ili se križaš tako da čim prije to obaviš? Kako se treba prekrižiti vjernik? Dostojanstveno mogao bi biti naš najkraći mogući odgovor, koji u sebi uključuje sve nijanse dubokog iskazivanja poštovanja i ne samo prema riječima koje izgovaramo dok se križamo, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. To bi svatko od nas kao vjernik morao imati na pameti svaki put kada se znamenuje znakom križa, kako bi izbjegao puku naviku i kako ta gesta ne bi bila čisto formalan i nepriličan čin, ili još gore da izgleda kao tjeranje muha. Poznato? A kako izražavamo klanjanje i štovanje Boga? Klanjanje Bogu izražavamo molitvom i pobožnošću, odricanjem i žrtvama, davanjem obećanja i zavjetovanjem. Što je molitva? Razgovor s Bogom. Vrlo često se pretvara u naše brbljanje i nestrpljivi smo da nam Bog odgovori. A Bog odgovara. Kako? Ponekad preko nekih događaja, preko nekih osoba, u molitvi, u razmišljanju, u snovima. Što je pobožnost? Pobožnost su čini ili djela koje činimo po Božjem, ono što Bog želi, kako Bog želi. To su prije svega sakramenti, misa osobito, pobožnost krunice, križnog puta, različita hodočašća, odricanje i žrtve. Žrtva je čin kojim čovjek nešto svjesno daruje Bogu, često u znak ljubavi, zahvalnosti, pokore ili posvećenja. To može biti životinja, hrana, novac, djela milosrđa, pa čak i vlastita patnja. Sve što se nudi Bogu u duhu predanosti. Klanjanje Bogu izražavamo i davanjem obećanja. Što je obećanje? Obećanje je svjesno i slobodno davanje riječi ili zavjeta, često Bogu ili drugoj osobi, da će se nešto učiniti ili suzdržati od nečega. Obećanje je čin volje i odgovornosti, jer obećanje obvezuje onoga tko ga daje. Kad čovjek obećaje nešto Bogu, na primjer molitvu, post, djelo milosrđa, to treba i izvršiti. Obećanje Bogu je ozbiljno i duhovno, jer se daje u ljubavi i pouzdanju. Obećanje drugoj osobi, na primjer, obećanje pomoći, poštovanja, bračne vjernosti. Ovdje je riječ o moralnoj dužnosti. Riječ postaje obvezujuća. Postoje takozvana religijska obećanja kao što su redovnički zavjeti. Siromaštvo, čistoća i poslušnost. Ove forme obećanja su posebno svečane i trajne jer se daju Bogu i zajednici. A što je zavjetovanje? Zavjet. To je čin pobožnosti kojim kršćanin prinosi samog sebe Bogu ili mu obećaje neko dobro djelo. Držeći svoje zavjete, daje Bogu što mu je obećao i posvetio. Što mislite, može li se Boga štovati na krivi način? Kako? Postoje li krivi oblici štovanja Boga? I kako možemo griješiti protiv prve Božje zapovjedi? Prva Božja zapovjed sadrži i zabrane. Zabrane? Da, zabranjuje čašćenje i slavljenje ikoga i ičega,
na način na koji se slavi Bog. Poslušaj. Krivi oblici štovanja i posljedice grijeha. Grijesi protiv prve Božje zapovjedi. Jeste li kad čuli za praznovjerje, idolopoklonstvo, magiju, spiritizam, svetogrđe, simoniju, ateizam? Otvorite svoj udžbenik na strani 70, pronađite što to sve znači. Ovdje sam nabrojila samo neke najčešće grijehe protiv prve Božje zapovjedi. Praznovjerje, a to su horoskop, astrologija, gatanje, magija, idolopoklonstvo, svetogrđe, simonija, bezboštvo i vjerska ravnodušnost. O ateizmu i vjerskoj ravnodušnosti učit ćemo detaljno na godinu, pa ćemo sad preskočiti. O idolopoklonstvu smo isto već govorili, i to ove godine u prvom polugodištu. Naučili smo razliku između idola i ideala. Koji su proroci na to upozoravali? Koja je razlika između idola i ideala? Svjedoci smo danas mnogih oblika praznovjerja kao predznaka sreće. Nošenje amajlije ili sretne odjeće, sretnog nakita, kucanje o drvo 3 puta, držanje fige, vjerovanja u djetelinu s 4 lista, bacanje novčića, stavljanje crvene narukvice bebama za zaštitu od uroka. Praznovjerje poznaje i predznake nesreće, kao što su petak 13., razbijeno zrcalo, otvaranje kišobrana u zatvorenom prostoru, treperenje desnog oka, prelazak crne mačke preko puta i tako dalje. Jeste li za to možda čuli? Zašto ljudi tome pribjegavaju? Velikog je maha uzelo vjerovanje u horoskop i vidovnjake, čime se čovjek zatvara Božjoj milosti i njegovu blagoslovu. Vjera nas uči da nad našim vremenom i nad nama vlada Bog i da budućnost prepustimo njegovoj providnosti. Zbog toga su horoskop, astrologija, kao i svaki oblik gatanja, pa bilo to i iz zabave, za vjernika neprihvatljivi. Hajdemo sada objasniti jedno po jedno. Praznovjerje. To vam je pripisivanje božanske moći stvorenim stvarima. Horoskop, potkova, djetelina s 4 lista, razbijeno ogledalo, petak 13. crna mačka. Znate li još nešto? Idolopoklonstvo. Idolopoklonstvo je čašćenje raznih božanstava i kumira. Ono se ne odnosi samo na krivo pogansko bogoštovlje. Nažalost, idolopoklonstvo nam je stalna napast vjere. Sastoji se u tome da se učini Bogom ono što Bog nije. Idolopoklonstvo je kad čovjek časti i štuje neko stvorenje namjesto Boga, bilo da je riječ o bogovima, pisanim malim slovom, ili zlodusima, na primjer sotonizam, ili o moći, užitku, rasi, precima, državi, novcu itd. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu, kaže Isus. Što je magija? Znate li tko su Gargamel, Papa Štrumf, Harry Potter? Postoji li magija? Ili je to samo za crtiće bajke? Magija je pokušaj podvrgnuća tajnih moći da bi se stekla nadnaravna moć nad bližnjima. Spiritizam je zazivanje duhova. Jedna od najopasnijih magijskih praksi je spiritizam.
Ono nikada nije od Boga nego od zloga, od đavla. Najviše što možemo dati našim pokojnima jest molitva. Bog ne dopušta da ih koristimo za svoje planove. Ostali grijesi protiv prve Božje zapovjedi su svetogrđe. To je obeščašćivanje sakramenata i drugih bogoslužnih čina, osoba, predmeta i mjesta posvećenih Bogu ili pak nedostojno postupanje s tim stvarima i činima. Primjer svetogrđa je iznošenje posvećene hostije iz crkve. Kad idete na pričest, molim vas, ako primijetite da netko nije stavio u usta hostiju ili ju je izvadio iz usta i stavio u džep i ide s njom iz crkve, dužni ste zaustaviti tog čovjeka, a ako se ne usudite to, tada zamolite nekoga pored vas ili zovite svećenika. Jako je važno. Simonija je kupovanje i prodavanje onoga što je duhovno. U srednjem vijeku u povijesti učili ste, to je bila indulgencija. Ateizam, bezboštvo, nevjerovanje u Boga ili vjerska ravnodušnost su teme koje nas čekaju u 8. razredu, stoga ih ovdje samo spominjemo. Zaključimo. Odbacimo li pravoga Boga, u naš će život ući različiti bogovi, malim slovom pisano. Bićemo zarobljeni i nesretni. Bog želi da budemo slobodni i sretni i zato nam je dao zapovjedi. One nas štite i oslobađaju, a ne ograničavaju niti sputavaju. Sad sam se sjetila jedne misli, ne znam tko ju je izrekao, ali glasi ovako. Kad je Bog na prvom mjestu, sve ostalo je na svome mjestu. Nadam se da ste razumjeli što sam vam htjela reći o prvoj Božjoj zapovjedi. Otvorit ću digitalni kviz. Zamolit ću vas da otvorite svoje bilježnice i u kvizu ćete odraditi zadatak ovako. Prepisat ćete pojmove s ploče i pronaći točno rješenje. Dakle, spojite, razmjestite pojam i objašnjenje zajedno. Možete to učiniti na način koji vam odgovara. Bojom, strelicama, pisanjem jednog pored drugog, onako kako ćete vi lakše shvatiti, kako će vam biti lakše učiti. Krenimo. Kad napravite zadatak, stavite play. Sad shvaćam da mi ne treba nikakav srećonosac. Hvala što si me na to upozorio. A sutra ćemo dati sve od sebe na utakmici. Dogovoreno. A vaš zadnji zadatak nalazi se u vašoj radnoj bilježnici. Potražite prvu Božju zapovjed, riješite predviđene zadatke. Ukoliko ne stignete na satu, to je domaća zadaća. Sažetak prve Božje zapovjedi zalijepite u bilježnicu.